Prošlu subotu su se u središtu Zagreba održala dva prosvjedna skupa. Jedan u znak potpore bivšem ministru kulture Zlatku Hasanbegoviću, a na drugom se ponovno tražio raskid Vatikanskih ugovora. Potonji je prosvjed svojim dolaskom podržalo 300-tinjak ljudi, a poruke sa skupa bile su jasne. Diskriminatorni obrasci ponavljaju se, počevši od obrazovnih institucija, izvršne i zakonodavne vlasti, pa sve do Kaptola, i takve prakse se mogu jedino prekinuti raskidom istih, te jasno odvojiti vjerske institucije od države i njezinih institucija. Ponovljeno je i kako ne žele nastavak netransparentnog financiranja crkvenih institucija sredstvima iz državnog proračuna i novcem svih građana, obrazovanje u službi religijske indoktrinacije, diskriminaciju građana utemeljenu na njihovim svjetonazorima. Okupljena je na samom početku prosvjednog skupa pozdravila stand-up komičarka Marina Orsak. Glumice Ksenija Marinković, Lucija Šerbedžija, Katarina Bistrović-Darvaš, Urša Raukar, Lukrecija Tudor, pjevačica Ivanka Mazurkijević, voditeljica Danijela Trbović i teatrologinja i spisateljica Mani Gotovac samo su neka od poznatih lica koja su se pridružila kampanji Drugotna na sav glas. Pokrenula ju je Zaklada za ljudska prava i solidarnost Solidarna, i to potaknuta nedavno objavljenim i izrečenim klerikalnim patrijarhalnim koncepcijama roda u Glasu koncila, gdje se žene svodi na drugotne, štrace i neposlušne. Cilj kampanje je prikupljanje sredstava za ženske inicijative koje su usmjerene na akcije solidarnosti, posebno iz onih sredina gdje podrška borbi za ženska prava često izostaje. Uz jasan izraz podrške protiv javnog diskriminatornog govora, građanke i građani se mogu uključiti u akciju donacijom sredstava putem donatorske platforme, a na poklon će dobiti majice s natpisima Drugotna, štraca i neposlušna. Prikupljena sredstva usmjerit će se na dodjelu malih financijskih potpora za ženske inicijative i udruge širom Hrvatske usmjerene na političku, ekonomsku i društvenu ravnopravnost i javno izražavanje svih osoba. Kakve god bile, obitelji su zajednice kojima pripadamo, u kojima rastemo, učimo, volimo, iz kojih putujemo, u koje se vraćamo. Za obitelj smo vezani zauvijek, i kad smo sretni i kad smo tužni, kad griješimo, kad padamo i kad se ponovno uzdižemo. Dijelovi su to iz jednog od 3 vodiča udruge Roditelji u akciji Roda. Vodiči Moja jednoroditeljska obitelj, Moja posvojiteljska obitelj i Moja dugina obitelj nastali su kako bi osnažili roditelje za česte i otvorene razgovore s djecom o temama kojih se ponekad sami boje ili zbog kojih se osjećaju nesigurnima. Tako su u vodiču Moja dugina obitelj obuhvaćene teme poput identiteta djeteta iz dugine obitelji, zašto je s djetetom važno razgovarati o tomu, kad i kako razgovarati i slično, a navode se i znanstvena istraživanja o djeci odrasloj u duginim obiteljima. U izradi su i slikovnica te animirani film kojima je cilj senzibiliziranje javnosti za različite obitelji, a uskoro će biti dostupne javnosti. Nakon što je Ustavni sud u Češkoj u lipnju ukinuo odredbu zakona o registriranom partnerstvu koja je istospolnim parovima zabranjivala posvajanje djece, tamošnja je vlada usvojila prijedlog kojim bi se to i omogućilo. To će imati veoma dobar i praktičan utjecaj na živote tih obitelji, jer sad i drugi roditelj može skrbiti o djetetu, no izvan zakonskih okvira. Ovaj amandman znači da i partner ima ista prava i obveze prema djetetu kao i njegov biološki roditelj, rekla je zamjenica ministra za ljudska prava. Dodala je i kako misli da je društvo spremno, unatoč tome što je sličan prijedlog dosad više puta odbijen, jer 61% Čeha podržava takav oblik posvajanja, a 68% njih podržava registrirana partnerstva koja su u Češkoj ozakonjena godine 2006. Problem je, kazala je, to što nijedna stranka u potpunosti ne podržava taj prijedlog, pa se mora razgovarati sa svakim članom parlamenta. Ipak vjeruje kako postoji dobra šansa da prijedlog bude usvojen, jer potpore ima iz cijelog političkog spektra. Audiovizualni pregled tjednih vijesti Zrcalo tjedna prilagođen je slijepim i slabovidnim te gluhim i nagluhim osobama, a ostvaruje se uz financijsku potporu Fonda za poticanje pluralizma i raznovrsnosti elektroničkih medija.